Ovo nije namještajka za video, ovo je stvarni život. Sportaši ne bi trebali izbjegavati fizički rad, dapače oni su baš sposobni da rade fizički. Neke pozicije mogu biti rizične, ali naprema utrci ovo je prava igra. Poanta je raditi kod kuće, raditi u vrtu kao i uvijek do sada. Koronavirus je upravo nas na to podsjetila koliko zapravo nije dobro biti specijaliziran, nego o svemu malo nešto znati, a kako ćemo znati ako nemamo bar malo nekog iskustva, dakle malo prakse, nikad nam neće škoditi. Ma kakvi plenkovi, ovo je zakon.